Jedini funkcionalni vodeni mlin u Herceg-Bosanskoj županiji nalazi se u Sturbi u Livnu kod obitelji Kasalj. Kako je počela i kada je počela priča o ovom mlinu? Pa to je pošlo, znači ne idi, znači obitelj moga muža je to radila, znači mi smo samo nastali taj posao, znači mlin su radili do nekih 90. godina do rata, posle rata su bili zatvoreni i onda smo mi neke 2000. godine obnovili i krenuli ja i muž. Pa znači mlin je, to je vodenica, znači koja pokreće voda, znači ovdje nema ništa struje, nema, znači sve je voda, znači vodenica, sama riječ mu govori da je vodenica, znači postup rada skroz pri drugačiji nego na mlini na struju. Je li ovo jedini ovakav mlin u Herceg-Bosanskoj županiji? Nije, znači jedini koji radi, ali ima više mlinova u županiji, a znači nijedan ne radi. Svi su zatvoreni, niko neće da radi ovaj posao. U mlinu znam raditi i radim tu, ali sam radio, išao u školu i radio druge poslove. To je samo dodatno zanimanje. Jer prije su bili stariji koji su radili, ali od 2000. sam ja preuzeo. Radim i druge poslove, ali radim i uvojno. Iako sve manje ljudi uzgaja žitarice, od mlina se kaže u Kasalji, još uvijek može lijepo živjeti. Zašto baš vi to radite? Pa ne znam, čisto iz hobija. Mislim, dok sam prije radila, ono, dok je bio izvor prihoda, ok. Sad nam nije više izvor prihoda, znači sad imamo poslove, ali smo ostali na tome dok budemo mogli raditi, mi ćemo ga raditi, održavat ćemo još ovu starinu, dok bude zdravlje služilo. I jeste zadovoljni količinom korisnika mlina? Pa jesu, mislim, prije prvašnjih godina je bila to dosta više nego sada. Sad je svi iselili, je dosta iselilo, otišlo tako da je sad manje posla, manje svega, ali ok, da se od zaradi. Znači, obitelj mog muža je živjela od toga, a znači ja i muž nismo. Ja i muž imamo posao gdje radimo, znači ono nam dodatna zarada ili hobi. Da iza svakog uspješnog čovjeka stoji uspješna žena, može nam potvrditi Mladen koji kaže da bez njegove vrijedne supruge ništa od ovoga ne bi bilo moguće. A tko radi, a tko zapovijeda? A to ti je žena zapovijeda. Ja sam radi, vidiš kakav sam ja, kako je. Ja eto. A vaša djeca imali interes da nastave s ovim? A to nema. To oni dobro uče, završili su školu, ove dvi su završili fakultet, ovaj mali isto dobro uči, tako da nema interesa. Dok možemo ja i ona, to ćemo raditi. A već poslije ja ne znam. Ima li neko od rodbine ili neko koji ima interes ovo preuzeti nakon vas? Teško, jer ima ovdje dosta mlina, dosta svega, ali niko se ne osudi to raditi jer to je težak posao, prljav posao. To ti je to. To trebaš voliti da bi mogu raditi. Mlin ima je svog malog čuvara, psa Lunu koji se ponaša kao mačka i lovi miševe kako ne bi uprljali brašno. Evo, vidjeli smo vašeg malog psa, koji je njegov zadatak ovdje u mlinu? I njegov zadatak je da čuva da neko ne bi ušao u mlin i da lovi miše. A joj, meni! Kasalj ima ovo dodatni posao s kojim su uspjeli povećati kućni budžet i s kojim su omogućili svoje djeci školovanje.